Mi smo uvjereni u to da će ovi izbori biti izbori osoba. U ostalom, ako gledate trendove u politici, gotovo nigdje se više ne biraju političke stranke, nego se biraju osobnosti i osobe. I uvjereni smo da imamo takvu osobu koju možemo suprotstaviti Andreju Plenkoviću. U ostalom, što često čujete od analitičara, tko to može ugroziti Plenkovića? Ne govori niko o tome tko to može ugroziti HDZ. To znači da nije u fokusu stranka, nego osoba. Mi ćemo s takvom osobom izaći i suprotstaviti je kompromitiranom HDZ-u i uvjeren sam pobijediti. Je li to osoba koja je sad u vašim redovima ili nekoj strani? Rekao sam da imamo dovoljno jakih osoba u našim redovima, da nema potrebe za bilo kakvim eksperimentima.